poštovane porodice žrtava ovoga logora, dragi logoraši, cijenjeni gosti. Evo nas 25 godina poslije ponovo u logoru Amrska. Evo nas na mjestu koje pobija sve tvrdnje oni koji kažu da nije bilo zločina u Prijedoru, da nisu postojali logori već samo sabirni centri i mjestu koje danas govori da mi u Prijedoru nismo svi ravnopravni i jednaki uprkos tvrdnjama pojedinaca, ali i grupa da jesmo. Oni koji negiraju zločine kažu da mi lažemo. A šta mi to lažemo? Da u Prijedoru nije ubijeno oko 3200 prijedočana nesrpske nacionalnosti. Da nisu postojali logori Kere, Termomarska, Trnopolje, Manjača, Batković. Da smo izmislili Tomašicu, Stare Kijevljane, Jamu Hrastova, Glavica, Koričanske stijene i još 450 lokacija na kojima su ekshumirani posmrtni ostaci ubijenih prijedočana nesrpske nacionalnosti. Lažemo li o 54 do sada pravomoćne presude za ratne zločine počinjene u Prijedoru? Jesmo li mi izmislili da se trenutno pred sudom Bosne i Hercegovine vodi 27 procesa također za ratne zločine počinjene na području ove opštine? A odmah nakon tog ti isti kažu, vi ne treba da zaboravite, ali treba da oprostite. Pitam ih, a šta to da oprostimo? Po njihovim riječima ovdje se ništa nije desilo. Kome je da oprostimo kad niko ne traži oprost i ne pruža ruku oprosta? Nas naša ruka boli držeći je od 20 godina čekajući neku drugu s druge strane. Koristim ovu priliku da podsjetim sve one koji još uvijek ne žele da priznaju da je u Prijedoru postojala namjera da se dva naroda, bošnjački i hrvatski, istrijebe i nestanu sa ovog prostora na neke činjenice utvrđene pred Međunarodnim sudom pravde u Haagu i u pravosudnim procesima u regionu Bosni i Hercegovine. U jednoj od presuda stoji, u Prijedoru se desilo masovno, namjerno, organizovano ubijanje, protjerivanje, silovanje Bošnjaka i Bošnjakinja, a zatim i Hrvata i Hrvatica. Porušeni su nam svi vjerski objekti, sva imovina opljačkana i porušena, oko 60.000 stanovnika je protjerano. Ubijanja su vršena na svakom mjestu i svugdje. Tijela ubijenih ležala su nekoliko dana pod dvorištima, voćnjacima, livadama, oko ovih zgrada ovdje, a onda su ih skupljali na kamione koji su odvozili te ubijene na različite lokacije. Na području Prijedora je ekshumirano je, kao što sam rekao, 456 lokacija. Tijela prijedočana su pronalažena u masovnim pojedinačnim grobnicama još 16 drugih gradova u okruženju. Prijedor ima sada već preko 50 osuđenih za ratne zločine. Prijedor je grad sa najvećim brojem logora u Bosni i Hercegovini. Zbog prijedorskih logora je došlo i do formiranja Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Prijedor je grad sa najvećim brojem nestalih i nepronađenih civila. Prijedor je grad sa najcrnjom prošlošću iz proteklog rata od svih gradova u Bosni i Hercegovini. Ja bih volio da je ovaj grad ekonomski jači i razvijeniji, pa bi se možda našlo i koje radno mjesto za bivše logoraše ovoga logora koji su nekada radili i bili uposlenici i Omarske i Kereterma i mnogih drugih preduzeća u Prijedoru. Nas optužuju da organizovanjem ovakvih komemoracija kvarimo dobre međuljudske i međunacionalne odnose u Prijedoru, da podižemo tenzije i da uništavamo sliku Prijedora kao jednog otvorenog grada u kom se lijepo živi, u kom svi imaju jednaka prava, jer mi govorimo da smo obespravljeni, da nam ne dozvoljavaju obilježavanje mjesta stradanja, da civilne žrtve nesrpske nacionalnosti nemaju skoro nikakva prava u Prijedoru. Kažu da ne treba da govorimo o prošlosti, već da treba da gledamo u budućnost. A zašto ti isti ne kažu da su za crnu sliku Prijedora odgovorni ovih do sada 50 presuđeni za ratne zločine? Da su za tu sliku odgovorni svi oni koji su činili zločine, a koji do sada nažalost nisu procesuirani? Da su za tu ružnu sliku odgovorni oni koji su stvarali logore i masovne grobnice, progonili stanovništvo? I da su danas za tu crnu sliku odgovorni oni koji još uvijek krije informacije o 700 ubijenih i negdje sakrivenih civilnih žrtava iz Prijedora? Nas žele da ušutkaju i u tim nakanama idu sve dalje i dalje. Prijete nam krivičnim prijavama zbog toga što govorimo o zločincima i o genocidu. Ucjenjuju nas finansijskim sredstvima za radne vladnih organizacija. A kada sve to ne uradi plodom i mi nastavimo i dalje sa svojim aktivnostima,
i govorimo o zločinima počinjenim u Prijedoru, onda počnu napadati naše kancelarije, prijetiti smrću i privoditi nas na neke informativne razgovore u policijsku stanicu. Ali to nas neće sputati sa našeg puta. E zato smo mi danas ovdje da se vidi i da se čuje. Da nas vide i da nas čuju. Da mi ne odustajemo od svog prava na sjećanje i da nas nikakvim metodama neće natjerati na to. Da sa ovog mjesta, s punim pravom žrtve, kažemo svima onima čiji je zadatak da štite ljudska prava. Od domaćih institucija do evropskih i međunarodnih predstavnika i ambasada. Da smo mi ovdje obespravljeni. I da neće sutra niko moći reći, eto mi nismo znali. Kao što su govorili 1992. godine. Mi ovdje govorimo samo o osnovnim ljudskim pravima. Ne tražimo ništa što nam ne pripada i nećemo stati dok se u Lovu Gromarska na adekvatan način ne obilježi period od 25. maja do 21. augusta 1992. godine. Nećemo stati i nemamo pravo da stane. Kako zbog žrtava ovoga logora, ali tako i zbog preživljeva logoraša. Da nismo stali, da se nismo umorili, evo, svjedoči i knjiga koju je objavio neki dan bivši logoraš ovoga logora, Mirsa Čaušević, Smrt u bijeloj kući. Svjedoče knjige koje su napisali i drugi logoraši ovoga logora, i Reza Kukanović, i Muhidin Šarić, knjigu Logoru Kereten. Svjedoče i dokumentarni filmovi koje smo uradili i o Logoru Kereten i o genocidu Prijedor. Svjedoče i umjetnička djela našeg slikara, koje neko vječe smo imali priliku u Kozarcu prisustvati otvaranje izložbe portreta ubijenih Prijedorčana. Svjedoči, evo i ovaj spomenik ovdje naše umjetnice Anite Zečić. Mi ćemo naći način, metod i put kako da se sjećamo i Omarske, i Kereterma, i Trnopolja, i Manjače, i svakog pojedinačno ubijenog i logoraša, ali i svi oni koji su ubijeni van logora. Naša Anita se evo potrudila da u Beču napravi nešto što će podsjećati ono kako ona vidi patnju kroz koju su prošli logoraši. Anita je danas tu s nama i ja bih je zamolio da nam sa dvije, tri rečenice kaže nešto o ovome spomeniku i da je se ovdje pred svima vama u ime nas bivših logoraša Omarske zahvali na ovome što se napravilo.